Poštovani gledatelji, u drugom dijelu smo emisije Pogled s Markovog trga. Naš večerašnji gost, za one koji su se naknadno uključili, potpredsjednik Hrvatske vlade, gospodin Branko Grčić, koji je u prvom dijelu emisije apsolvirao rad vlade u 2014. ali u tri godine mandata. Apsolvirao ono što je učinjeno dobro. Ima toga još. Mi smo zapravo govorili o osnovnim stvari, karakteristikama. Da. Gospodarstva prije svega. Tako je, ali ćemo u tijekom emisije, poslije nego što odradimo ove evropske fondove, spomenuti neke stvari po koje će zaista biti upamćena ova vlada, prije svega fiskalizacija. To je nešto oko što stvarno treba spomenuti uz legalizaciju. Ali i ove najnovije stvari, recimo, ljudi su ove dane, ja se nadam, dobili nešto veće plaće. Oni sa... I to. Koji su plaćali nešto više poreza, više im je i porasla plaća, oni sa malo manje i manje. Pa čak ni konkurencija ne može reći da to nije loš potez. Svi se slažu da vam je to da, zaista briljantan potez. Osim gradonačelnika i načelnika koji su malo izgubili na proračunu, sada dižu neke naknade, ali ja se nadam da ćemo to iskontrolirati. Rečeno je bilo da će zapravo vlada, pogotovo načelnicima i gradonačelnicima iz vašeg stranačkog dijela, uputiti kao prijedlog jednu sugestiju da se ne diže. Koliko zapravo oni to mogu vas poslušati i koliko su voljni? Pa vidite, recimo, imate tu vrlo različiti pristupa. Recimo, evo, gradonačelnik Splita je dosta dobro reagirao odmah i rekao je: shvatio sam ideju. Dakle, želi se sa ovim poreznim izmjenama povećati plaće ljudi i onda na taj način stimulirati osobnu potrošnju koja u ovom trenutku mora biti glavni poticaj da izađemo iz krize. Jer ako nema potrošnje, ako se samo štedi, reže, onda nema ni rasta, nema izlaska iz krize. A to je jedna mjera koja je išla za tim da probudi lagano potrošnju i doprinese da građani mogu više kupiti i onda zapravo da potaknemo i oporavak. I s tim, naravno, jedan dio gradonačelnika nije se suglasan, mnogi su protestirali, evo i danas se oglašavaju. Međutim, problem je u tome što oni nisu spremni činiti ono što vlada čini već tri godine, a to je da zahvati praktički u svaku stavku proračuna svoga lokalnoga i da vidi može li negdje uštedjeti. Naprotiv, i postoje podaci u Ministarstvu financija gdje se lijepo vidi da u vremenu krize, znači zadnjih pet godina, u lokalnoj samoupravi, ne da nije se smanjivao trošak i broj zaposlenih i plaće ili materijalni troškovi, nego je to sve skupa raslo, što nije dobro. Jel? Znači, i oni moraju podijeliti teret krize u dijelu u kojem to mogu, a u korist, ja bih rekao, prije svega građana i njihovih dohodaka. Jer jedino ta osobna potrošnja, potrošnja građana može probuditi i industriju i druge gospodarske djelatnosti. Mi ćemo se vratiti na to. Potrošnja je zapravo okidač koji bi mogla doprinijeti tome da ubrzamo izlazak iz krize. Pogotovo je interesantan bio podatak koji je iznio ministar Lalovac također na konferenciji da je potrošnja u kolovozu prošle godine bila nekih 20 milijardi kuna, što je... To je... Da. Samo da pojasnim građanima, dakle, potrošnja je i veća od toga, da. Ali ona koja je fiskalizirana, fiskalizirana, znači koja ide kroz ove račune, kroz kase, da. I vidi se na taj način... To je zapravo bila najveća potrošnja najveća u zadnjih ne znam koliko godina, ali definitivno prošlo. Ali ono što je pozitivno, vidi se i po tom sustavu fiskalizacije da potrošnja raste. Prije fiskalizacije idemo mi na ono gdje ste posebno popularni. Zapravo cijelo vrijeme traje nekakva polemika, nekakva dilema, odnosno nameće se u javnosti to jesmo li mi dovoljno aktivni prema europskim fondovima, jesmo li dovoljno privukli novca. Neki govore zašto plaćamo više, neki, evo, najčešće gospođa Maletić se uključi u tu priču, eurozastupnica iz HDZ-a koja vas tu ne štedi, pogotovo vaš optimizam i vaše brojke. Kako i na koji način biste vi ne odgovorili njoj, ali zapravo prezentirali hrvatskoj javnosti onih 87 milijuna koji ste zapravo ostvarili više u povlačenju prihoda iz europskih fondova nego što smo uplatili za prošlu godinu. Da, u prošloj godini, mimo opet kažem očekivanja ovih naših oponenata, mi smo uspjeli doći do toga plusa. Ja moram reći što je zaslužno za to. Zaslužna je jedna skupina ljudi u vladi koja je nevjerojatno vrijedno radila na pripremi ovih operativnih takozvanih programa, znači dokumenata i strategije koja će služiti za apsorpciju fondova u idućih 7 godina. Naši operativni programi su prihvaćeni u komisiji
prije mnogih starih zemalja članica, što je i tu ja naglašavam da je to ogroman uspjeh naše vlade. Sama apsorpcija ide puno sporije, znate. I tu nemam ono nešto što bi sada istakao kao, ne znam, ekstra rezultat, zato što za to treba vremena. Znači, jedno je stvoriti pretpostavke, drugo je ugovoriti novce, a treće je to izvršiti na terenu. Za izvršiti na terenu treba vam godina, dvije, tri. I to je ono što usporava tu ukupnu i finalnu apsorpciju. No kako stvari stoje? Vidite, mi smo kao vlada došli 2012. godine i u odnosu na raspoloživa ukupna sredstva iz takozvanog IPA, predpristupnog programa, plus ova sredstva sada iz druge polovice 2013. kad smo ušli u Uniju, to je postalo jedan jedinstveni fond iz perspektive tog razdoblja 2007-2013. velik 1,260 milijuna eura. Znači, mi smo u ovom trenutku od toga ugovorili gotovo cijelu milijardu. Dakle, negdje na razini 76% ukupne alokacije ugovorili. Pri čemu za ugovaranje ostatka i trošenje ostatka imamo vrijeme sve do kraja 2016. godine. Znači, imamo još praktički dvije godine da sve to još tih 25% apsorbiramo. To je veliki rezultat. Zašto? Zato što kad smo došli u vladu, ona vlada prije je bila ugovorila samo 250 milijuna. A mi smo u tri godine, dakle oni u četiri godine 250 milijuna, a mi u tri godine 750 milijuna. Znači, tri puta više. I to je ogroman uspjeh. To niko ne može poreći. E sad, postoji ona druga dimenzija. Znači, nije dovoljno ugovoriti, nego to treba i potrošiti. E, ta priča ide sporije. Zato smo mi sad negdje na pola milijarde eura potrošenog novca. Ali opet ste tu u prednosti, s obzirom na prethodnu vladu. Kad smo došli, dakle, prethodna vlada je samo 120 milijuna isplatila sredstava svim tim izvođačima radova, da tako kažem, a mi smo preostalih 380 u tri godine. Dakle, opet mi smo zapravo više nego utrostručili iznos realiziranih projekata. No ono što je sada bitno, mi ulazimo u novu perspektivu, znači 2014-2020, sa otprilike 8 puta više novca. E sad, za 8 puta više novca apsorbirati i potrošiti treba vam isto toliko više projekata i treba vam nešto malo manje puta ljudi koji će to na terenu odraditi. I tu smo mi sad u jednom velikom zaletu. Odradili smo ovaj posao sa prihvaćanjem operativnih programa. Na bazi toga smo odmah dobili negdje oko 80 milijuna eura avansa na račun ovdje u Hrvatsku prije 15 dana. I time smo zapravo osigurali jako dobar start. Sad imamo zapravo glavni posao, sve te projekte koje smo pripremali, provesti javne natječaje i ugovoriti njihovu provedbu na terenu. Tu je famoznih projekata jako puno, znate. Evo, ja ću vam samo spomenuti recimo neke ove naše dalmatinske. Dubrovački aerodrom, koji je već počeo obnovu i bolje rečeno proširenje kapaciteta, dobit će negdje u odnosu na ukupnu vrijednost projekta od 250 milijuna eura, znači govorimo u eurima, oni bi trebali dobiti barem 160 do 180 milijuna. To je ogromna investicija. Drugo, mi u ovoj godini rješavamo sudbinu Pelješkog mosta. Ja mogu reći u ovom trenutku da sam 95% siguran da će zaista izabrana opcija povezivanja juga, dakle ovog Dubrovačkog primorja sa većim dijelom Hrvatske, biti upravo tim mostom. I mi smo već osigurali čak 300 milijuna eura EU sredstava za financiranje toga mosta. Koja to vlada prije osigurala preko 500 milijuna eura samo za prostor od Ploča do Konavala? Koja vlada? Niti jedna, ikada. Prema tome, ogroman novac smo osigurali za investicije u južni dio Hrvatske. Dalje, prvi put nakon 20 godina spominjanja je izvjesno da će Trogir dobiti most. Dakle, kopno Čiovo most
Sad je već u natječajnoj proceduri. Čak je bio obavljen izbor izvođača, ali je zapelo. Bilo je žalbi nekakvih i tako dalje. Znači, proces ide. I most će se sigurno početi graditi ovih par mjeseci ispred nas. Zaobilaznica Kaštela, također projekt koji se dovršava konačno, znači tih nekih 6-7 km koliko je još ostalo, vrlo zahtjevnih s obzirom na sve te kuće i građevine oko ceste, koje će biti financirane iz EU fondova. Da vam ne govorim o našem famoznom odlagalištu otpada Lećevica, koja bi trebala uskoro isto biti riješena i financirana iz EU fondova, ali i gomilu malih poduzetničkih projekata u tom našem kraju koji će se realizirati i u turizmu, ali i u drugim gospodarskim sektorima. E sad idemo malo na Hrvatsku, samo da vidite, dobijete osjećaj što to sve ova vlada pripremila i što ide u realizaciju ili je već u realizaciji. Jedno veliko područje je obnova vodoopskrbnih sustava i sustava odvodnje, dakle kanalizacije. Nešto tipa naš Kaštelanski zaljev, dakle koji radimo do duše već zadnjih 10-15 godina, sa EU fondovima će to ići puno brže jer ima više novaca. Jel? Znači, mi smo u Osijeku ugovorili preko 70 milijuna eura vrijedan projekt vodoopskrbe. U Poreču negdje preko 60 milijuna eura. Samo kad zbrajate ove brojke, dobit ćete osjećaj koja je to vrijednost već ili ugovorena ili će se ugovoriti vrlo brzo. Čakovec 30 milijuna eura, Županja negdje oko 20 milijuna eura, Moslavina, dakle Sisak i Petrinja i taj dio Hrvatske, 30 milijuna eura. Karlovac smo završili. Imamo još Novu Gradišku, imamo Slavonski Brod gdje je napravljen i pročišćač tih otpadnih voda koje idu onda u Savu i tako dalje. Znači, gomila projekata u tom sektoru smo već odradili. Odlagalište otpada, osim Lećevice, već su izgrađena prva faza u Šibeniku, takozvani Bikarac 1. Marišćina i Kaštijun gore u Istri i Primorju Riječkom. Priprema se Piškornica za 5 hrvatskih ovih sjevernih županija, znači ogromno jedno odlagalište otpada, a sve da bi unaprijedili kvalitetu života naših ljudi. Jel? Znači, da bi makli to smeće sa sada neorganiziranih otpada, gdje vjetar raznosi smeće okolo na naselja, truje ljude i tako dalje, u jednu organiziranu i sistematiziranu tvornicu, da kažem, za preradu tog otpada i pročišćavanje i da ne bi zapravo kroz to zagađivali okoliš. Nisam vam uopće pruge, recimo, spomenuo. Da, preko milijardu, milijardu eura, nakon što smo sad ceste praktički završili iz vlastitih sredstava, sad idu pruge. I to koje? Rijeka, mađarska granica, znači to su pruge na evropskom koridoru. Dobro. To je negdje preko milijardu eura vrijednosti projekt, znači preko praktički 8 milijardi kuna sve skupa. I relacija od slovenske granice Zagreba do granice sa Srbijom, to je takozvani koridor 10, pruge Okučani, Novska, Vinkovci itd. itd. Tu smo recimo sad već pripremili projekt Dugo Selo-Križevci, 220 milijuna eura. I sad ću ja završiti tu, neću više nabrajati. Znači, uz ove velike projekte imamo gomilu malih. Neki dan smo predstavili kartu projekata koju možete vidjeti na web stranicama našeg ministarstva, odnosno stranica strukturnifondovi.hr, gdje možete ostvariti uvid u svaki od tih projekata, znači i velikih i malih, a malih ima negdje u izvedbi 350 u ovom trenutku. Tu recimo nisu uračunati projekti iz poljoprivrede i ruralnog razvoja. Njih ima još, dakle oni su baš mali, skroz mali, njih ima 750 u provedbi. Znači, sve činimo zapravo da te novce na vrijeme uzmemo. Kad gledate to sumarno u brojkama, to je vrlo važno reći ljudima da vide da je ova vlada odradila zaista i tu ogroman posao. Znači, u ovom trenutku u provedbi imamo oko 700 milijuna eura vrijednosti projekata. Znači, negdje preko 5 milijardi kuna. Samo do kraja trećeg kvartala ove godine ugovorit ćemo barem još 6 milijardi kuna velikih projekata i, rekao sam, ovih darovnica negdje oko 6 milijardi. Znači, sebi smo postavili zaista
izazovan cilj, ali ne odustajemo. Zašto? Zato što osobno smatram da su EU fondovi i investicije koje ćemo finansirati kroz njih ogromna šansa za, prije svega, da tako kažem, ponovno oživljavanje ovog građevinskog sektora za koji sam rekao koji da je ključni problem. Da je tako je. Problem da je koji počne uteg samom stanju kada se izračunava minus u BDP-u. To je jedna stvar, a druga stvar je zato što mi proračunskog novca uz sve ove napore da smanjimo deficit, nemamo više. Dakle, porezni obveznici neće više plaćati u toj mjeri takve projekte, nego ćemo koristiti sredstva, dakle, EU fondova. Ono što zapravo ostaje kao jedan forte koji ste naglasili je zapravo činjenica da nema dodatnog zaduživanja, da nema trošenja novaca šakom ni kapom bez veze, nego da zapravo postoji jedan određen red i u samoj potrošnji, pogotovo na ovoj razini investicija. Ja bih malo o investicijama. Naime, investicijama, pogotovo u energetskom sektoru, mi znamo da se tu događa nekoliko priča koje su interesantne. Isto tako su spomenute, danas su notificirane, kao priča sa Plominom i priča prije svega koji nas svih intrigira, a to je ta priča sa istraživanjem nafte i plina u Jadranu. Tu su iznešene i neke brojke danas. Prije svega, evo vaše osobno mišljenje kao Dalmatinca, kao čovjeka s mora, kako ih gledate na to, na te platforme koje bi sutra trebali biti tu? Je li to baš tako zastrašujuće izgleda ili to ipak ima jednu sasvim drugačiju dimenziju koja se ne iznosi u javnosti baš? Čujte, to je izuzetno veliki i vrijedan projekt. Činjenica da su se javile velike svjetske tvrtke govori da potencijala u Jadranu ima u tom energetskom smislu i da one vjerojatno očekuju da taj silni novac koji će uložiti u samo bušenje, dakle istraživanje podmorja, da će u konačnici dati rezultat. Ono što je za Hrvatsku važno jeste da u tako ozbiljnom i osjetljivom u ekološkom smislu projektu se maksimalno zaštiti kako ne bi došlo do nekih havarija koje bi zagadile prostor Jadrana. Međutim, suvremene tehnologije, ja se nadam da će osigurati da se do takvih situacija ne dođe. Mi smo i sada u pripremi ove druge faze, a to je priprema samog ugovora sa partnerima za realizaciju tog posla, inzistirali na potpunoj uskladbi, dakle usklađivanju sa principima zaštite okoliša iz takozvanih studija procjene utjecaja na okoliš koja se radi za svako to polje koje je u Jadranu definirano. Te studije još istina nisu dovršene, ali se paralelno dovršavaju sa oblikovanjem tih ugovora za istraživanje pojedinih polja. Dakle, rizik objektivno postoji, ali isto tako pitanje je da li Hrvatska treba iskoristiti svoje razvojne mogućnosti koje isto tako objektivno ima. Pri čemu, naravno, treba voditi računa da će ta polja biti u dobroj mjeri udaljena, rekli bismo to, od onih ključnih naših područja koja su valorizirana kao turistička područja i da se na taj način neće ugroziti ta naša temeljna gospodarska djelatnost, ja bih rekao i najstabilnija, što smo malo prije rekli. I najbrže rastuća. Tako je i da. Mislim da tu mi Dalmatinci posebno na tim stvarima moramo insistirati. Mislim, tu dosta osjetljivi s obzirom na strukturu našeg turizma, koja je zapravo za razliku od istarskog 75% kapaciteta u nas, ako ne 80%, čini zapravo privatan smještaj. Da. Dakle, privatni iznajmljivači koji su vrlo senzibilni kada je u pitanju čisto more, okoliš i tako dalje, za koje svi mi znamo. To je još uvijek glavni faktor atrakcije, odnosno privlačenja turista. Da, bez obzira na to što stvarno, evo, uvijek ističen grad Split i ovo vodstvo sada su stvarno učinili jako puno
na popularizaciji Splita kao turističke destinacije, pogotovo sa Ultrom i sa svima onim što ljeto u Splitu donosi i produžena sezona. Mislim, zapravo, činjenica da je sezona sada u Splitu traje od ranog proljeća do kasne jeseni, ipak je to neko odradio i doveo do toga da to tako je. I moram reći da ove godine atmosfera za Božić i Novu godinu u Splitu je bila vrhunska. Nikad takva nije bila. Ono malo dana što sam proveo dolje, taj šušur na rivi, na voćnom trgu, na pjaci, to je do sad neviđeno. I svi ti partiji na otvorenom koji su se događali, to je baš ono... Dobro, tu se vidi zapravo da je Split napravio ogroman iskorak. Ali to je pametan iskorak, ja to često kompariram sa Zagrebom, zapravo gdje se vidi da je Split dobro promislio sebe u turističkom smislu i kroz sadržaje, ali i kroz organizaciju tih sadržaja. Naime, za razliku od Zagreba, gdje stvarno automobilom možeš doći na sam trg, što je, predstavlja jednu... ne znam kakvu dimenziju, svaka čast svakome, ali ja i to poštujem. Ipak je Split zapravo procvjetao od kad je cijeli centar jedna pješačka zona, je zapravo oaza, koja je kasnije proizvela sve te turističke sadržaje, male kafiće, male restorančiće itd. i stvorila taj jedinstveni šušur koji Split ima. Da, dugo smo govorili o tome da strategija razvoja Splita mora obuhvatiti. Dakle, tu činjenicu da Split ima ogroman potencijal za razvoj turizma. I to se sad vidi, 22 km od onog vremena, tako je, od onog vremena kad je bio samo prolazni tranzicijski grad prema otocima i tim destinacijama, čini mi se da se ta transformacija sad već nepovratno dogodila. Da, Split je zapravo postao al pari, skoro mogu reći sa Dubrovnikom, i postao je grad koji u svakom slučaju predstavlja najbrže rastući turistički proizvod u Hrvatskoj. Ako tako mogu reći, dvoznamenkasti rast svake godine, svaka čast ljudima, uvijek ponavljam, koji rade na splitskom turizmu. Mi se sad opet vraćamo moramo uvijek malo srati u Split, ali evo nas opet na Markovom trgu. Vraćamo se na vladu i na ono što je vlada, s čim je vlada zapravo ušla u 2015. godinu, što smatramo isto jako pozitivnim. I tu nije samo da je to stvar nečijeg optimizma, nego je to stvar činjenice, a to je da je odluka o tome da se prije svega računi u malom poduzetništvu plaćaju ne po ispostavi fakture, nego po naplaćenom računu, je nešto što je, ja ne znam ako ste onaj dan kad je ta odluka donesena, valjda je cijelom Hrvatskom prostrujilo konačno. Kome je to palo na pamet? Dobro, sad nije bitno, vladi je palo na pamet. Da. Ali to je stvarno jedan potez koji su pozdravili svi, čak i vaši najcrniji oponenti, ja mu to tako reći. Svi su rekli da je to zapravo potez. To je sigurno dobar potez. Dakle, i prije smo mi imali naše subjekte koji su mogli plaćati PDV tek po naplati računa. Međutim, sad smo tu granicu digli na 3 miliona kuna i zaista... jako povećali broj firmi i obrta koji mogu se ponašati po principu tom naplati pa plati. I to je, mislim, jedan veliki iskorak. Na tu mjeru, kao i na mjeru povećanja plaća, smo se opredijelili bez obzira što nam to nosi nove gubitke na prihodnoj strani rizik, proračuna, realno, gdje ćemo se morati zaista dodatno stisnuti, ali smo rekli, to je nešto što moramo napraviti. Plaće za građane, a ovo za poduzetnike. I mislim da smo tu postigli značajan efekt. Dugo se o tome razmišljalo, ali na kraju je politički, ja bih rekao, odlučeno. Idemo u to, a tražit ćemo uštede, evo kao što smo sada pokazali u ovih dva mjeseca zadnja u 2014. godini, da možemo uštediti na nekim drugim stavkama, da bi dobili novce, da možemo podržati ovako dobre stvari. Isto tako, malo prije smo spomenuli, nešto po čemu će se itekako pamtiti, vaš posao je prije svega uspješnost provedena fiskalizacija u kojoj se govori i izvan granica Republike Hrvatske. Stvarno, evo kad pogledamo situaciju u Bosni i Hercegovini, gdje vidimo koliko je neplaćenih doprinosa, koliko je uopće ta jedna spirala neplaćanja, čini nam se susjedna zemlja, a kao da govorimo o nekakvoj egzotičnoj zemlji i kao da smo svjetlosnim godinama, u ovom trenutku mi daleko od toga. Veliki posao tako. Da, vidite, ono što je zanimljivo... Sad ću opet svi reći optimisti. Da. Čujte, ali evo... Ajde, idemo biti realni. Ajmo jednom rečenicom o tom optimizmu, vidite. Da ja nemam tu, da nisam stekao te informacije i ta saznanja o stanju u pojedinim segmentima države i o potencijalu koji se može iskoristiti za boljitak Hrvatske na najbolji mogući način, ja ne bih bio optimist. Ja ne želim biti lažni optimist, razumijete me?
A s druge strane, niti bi bio u vladi da nisam uvjeren da mogu napraviti dosta. I sada se vide ti prvi rezultati i ja mislim da ovo što smo večeras samo pričali u ovih pol ure, uru vremena, se lijepo vidi da ja nisam optimist bez pokrića. Da su tu neki novi trendovi u Hrvatskoj koji vode u Hrvatsku u svjetliju budućnost. To ne ovisi uvijek samo o Hrvatskoj, da se razumijemo. I kad gledate i tu krivulju BDP-a i industrije i ovoga i onoga, sve je to jako blizu te krivulje u Europi cijeloj, znate. Nismo mi otok. Dakle, ako u Italiji je kriza, a Italija je s nama najveći trgovački partner, onda će se to vidjeti i u Hrvatskoj. I to se jako lijepo vidi. Ali opet kažem, važno je što mi činimo za sebe i za državu, jel? Znači, kao građani, u tom smislu, ne kao vlada samo, nego svaki građanin pojedinačno. Dobro, je li se zapravo, gospodine Grčiću, može taj optimizam proširiti i na potrošnju? Da se zapravo pokrene potrošnja. Mi vidimo koliko, mi Hrvati smo pomalo kao prepadnuti smo krize, malo smo stisnuti. Je, to istina. Na neki način moramo iskreno priznati da je i česte promjene u ideji vođenja porezne politike, pogotovo sa bivšim ministrom, nas na neki način sve i malo zaustavilo u potrošnji. Hoće biti pa neće biti poreza na nekretnine, hoće biti pa neće biti ovoga, hoće biti pa neće biti. Dakle, to malo je isprepada ljude. S druge strane, kako vi kanite i planirate i koje zapravo energije mislite zapravo preokrenuti tijeku u tom smislu da ljudi počnu više trošiti, pogotovo i privrednici i tako dalje. I sami znate da postoje nekih gospodarstvenika koji kažu evo samo da još malo to se olakša, mi ćemo zaposliti. Je li zapravo ovo sada što ste nabrali jedan dobar impuls da ljudi krenu? Pa jeste, vidite, ja sam danas predstavio i jedan podatak od HNB-a, ako ste vidjeli, takozvani indeks potrošačkog optimizma. On u ovom trenutku nikad nije bio veći u svih 5 godina krize, dakle kao na kraju 2014. godine, što isto ohrabruje. Izgleda da se mijenja ta klima među građanima i da bi to moglo probuditi malo jače aktivnosti u 2015. godini. Što se tiče poduzetnika, zaista ja slušam vrlo često ovu priču. Svi očekuju da se nešto tako dogodi, pa da ih stimulira da krenu sa tim svojim projektima, idejama koje sada drže u škafetima, u ladicama. Uzmite samo situaciju, mi imamo preko 100.000 poduzetnika. Da svaki od njih zaposli samo jednog čovjeka dodatno, jer ide u neki novi projekt, u neku novu investiciju, u širenje proizvodnje, samo jednoga, to vam je 100.000 novih zaposlenih ljudi. To vam je praktički rješavanje problema nezaposlenosti u Hrvatskoj, jer taj problem je u velikoj mjeri i strukturni problem. Kao dijelom neusklađenost potreba tržišta rada i onoga što imate, dakle, na tom tržištu kao raspoloživu radnu snagu. Tako da optimizam nam nevjerojatno puno treba u ovom trenutku. S druge strane, vidite, kada je riječ o potrošnji, ne smijemo zaobići još jednu činjenicu. Dakle, promjena tog mentaliteta od onog čisto potrošačkog koji je nadilazio vlastite mogućnosti, a uvjetovano krizom i pritiskom krize na budžete naših građana, sad vam se događa obrnuti proces. Razduživanje. Znači, godinama se građani i firme zaduživale, a sada se lagano razdužuju, vraćaju dugove, vraćaju kredite, a ne zadužuju se ponovo, ne znam, za kupnju stana ili automobila, jer su oprezni. E sad je tu isto vrlo bitan odnos banaka. Da li će banke svojim nekim mjerama, olakšicama, smanjenjem kamata, što se istina i događa ovih dana pomalo, jel? Stimulirati da opet krene i taj novi val financiranja potrošnje, jer svi građani nisu u istoj poziciji, znate. Recimo, mi vrlo često smo skloni reći, aha, vidi, ove godine je porasla štednja 5-6 milijardi kuna. Je, ali onog manjeg broja građana koji dobro zarađuju, ipak većina, 80-90% građana živi od plaća koje su na prosjeku, ispod prosjeka ili samo malo iznad prosjeka. A 10% onih koji su najbogatiji, pa to vam je i ministar Lalovac pokazivao, koliko ljudi raspolaže s kolikom vrijednosti imovine, pa vidite da je zapravo relativno mali broj ljudi raspolaže sa ogromnom vrijednosti. To su oni najbogatiji u Hrvatskoj. Oni i štede.
a većina, nažalost, građana ne može štedjeti. A da bi trošila, opet će morati otići u banku pa se zadužiti za kupiti automobil, za kupiti, recimo, neka mlada obitelj, za kupiti stan i tako dalje i tako dalje. Bez toga se jednostavno ne može živjeti. Samo je bitno da kad se zadužuješ, da znaš odakle ćeš to i možeš li plaćati. Evo za kraj jedno pitanje. Vjerujete li do kraja premijeru Milanoviću i jel vjeruje on vama? Pa ja mislim da mi imamo dobru komunikaciju, da pa taj ekonomski dio sa svim ovim ministrima koje ste danas imali prilike sa mnom vidjeti, vučemo, radimo, trudimo se koliko god možemo i imamo tu suport. Evo, ja sam danas spomenuo... To je spomenuo, jako bitno da... Tako je, pazite, ja sam, evo, jučer sam došao premijeru i rekao, za mene ova 2015. godina je izuzetno važna sa dva aspekta kada je riječ o EU fondovima. I u smislu njihove apsorpcije, ali možda još više njihovog uljevanja u investicije u Hrvatskoj da bi probudili gospodarstvo. I rekao sam otprilike, molim te, podrži me, idemo na svakoj, dakle ne na svakoj, nego svaki mjesec idući ćemo imati na jednoj od sjednica vlada izvješće o apsorpciji EU fondova i na taj način ćemo vršiti pritisak na sva tijela u državi, sva ministarstva, sve ministre, sve one koji su odgovorni za tu priču, da to rade što bolje. Jer nije vam sve jedno vidjeti svoje ministarstvo tamo, ne znam, sa 10% povučenih sredstava idući mjesec ili sa 25% ili sa 3%. Prema tome, taj jedan javni pritisak također je vrlo bitan da ljudi daju sve od sebe, a da taj posao izvrše. I tu, naravno, dobio sam odmah podršku i danas je to premijer i objavio na sjednici vlade. Nije slučajno da vas ovo pitam zbog toga što često kompariraju vašu vladu sa vladom Ivice Račana. Mislim da u ovoj fazi možda će zvučati čudno, ali vaša vlada je daleko stabilnija. Vi ste danas pokazali koalicijsku stabilnost. Sjetimo se zadnje godine, nažalost, pokojnog Račana i njegove vlade, koja je zapravo u ovoj fazi u kojoj ste vi sada bila zapravo u totalnom raspadu. Da. Stoga, u svakom slučaju, sve pozitivne kritike idu na vašu stranu. Pa evo, kažem vam, danas su bili tamo predstavnici praktički svih koalicijskih partnera. Zato sam i postavio ovo pitanje, jer ako imate podršku od premijera, to zaista predstavlja jednu harmoničnu situaciju koja je nama svima u ovom trenutku i potrebna. Nažalost, percepcija javnosti nije uvijek onakva kako možda mi iznutra bi željeli s jedne strane ili mislimo da bi trebala biti u odnosu na rezultate koje imamo. Ali zato bitka i za istinu o tome što radimo, kako radimo i koje rezultate imamo, također će u 2015. biti jedna od bitki koju ćemo voditi. Eto, gospodine Grčiću, dobrodošli ste uvijek s iznošenjem ovakvih podataka. I naravno, pozitivnom energijom. Hvala vama na prilici, evo da i našim Dalmatincima prije svega, jer je ovo najgledanija emisija u Dalmaciji, prezentiramo sve one mogućnosti koje u idućem razdoblju postoje, ali ja bih rekao i najvažnije da su čuli ove velike projekte koji se spremaju za cijelu Dalmaciju. Ogroman novac u par idućih godina će se sliti iz EU fondova upravo na prostor Dalmacije i mislim da će to svakome biti drago čuti. Gospodine Grčiću, ja vam zahvaljujem na gostovanju i puno sreće u budućim poslovima i realizacijama tih poslova. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, gledajte još jedno izdanje Pogleda s Markovog trga. Gledajte nas i iduće subote. Do tada, lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije 1.